prvi dječji sajam napokon je zaživio i u našem gradu. Naime, shopping centar Supernova otvorio je svoja vrata klincima i klincezama, ali i njihovim roditeljima koji su na jednom mjestu imali prilike vidjeti nove modne komade, upoznati se s najnovijim proizvodima i uslugama iz dječjeg svijeta, sudjelovati u različitim radionicama prvenstveno edukativnog karaktera, ali i slušati pjesme koji su izvodili dječji zborovi. Na sajmu je u 2 dana sudjelovalo više od 30 izlagača iz Karlovačke županije te iz Zagreba, Varaždina i Samobora. U ponudi je bilo sve što je potrebno bebama, djeci i trudnicama. Dakle, odjeća, obuća, program za krštenje, kozmetika, pelene, igračke, kolica, hranilice, ukrasi za dječje sobe i sl. Na pozornici je u ova 2 dana u raznim programima nastupilo više od 300 djece, malih pjevača, plesača, sportaša, manekena. Program je prvog dana vodila Dunja Fajdić, dok je sljedeći bio rezerviran za glumicu Doris Pinčić-Rogoznicu. U suradnji s cehom frizera održana je i revija dječjih frizura. 3 edukativno-kreativne radionice predstavljene su publici, mali znanstvenici, izrada mapa s blagom i mini radionica engleskog jezika. Ovaj sajam imao je i humanitarni karakter. Svoj uskršnji program posjetiteljima je predstavila udruga Ja kao Jakov. Ovakvi specijalizirani sajmovi uvijek su zanimljivi zbog svoje tematike i samih izlagača, a program je na pozornici takav da je sigurno privukao sve one koji su ga htjeli vidjeti.